Samo da te pitam nešto, Mislim, o, ovaj, jel me pratiš? Pratim, pratim. E, Dobrodošao u emisiju. Hvala. E, I ono što je najvažnije, gleda nas cijela Hrvatska u ovom trenutku, Nikša ima im im odmah odgovor. Pa ti jer, se od avantu zanima, jel tebe zvao Ivano Jel se, se čuo sa Ivano balće? Jesam. Dobro. I? da ali, nis, ali nisam u zadnjih deset dana. Daj, nemoj, molim Čuo si se s njim, sto posto. Prijatelji si s Ivanom Balićem. Igraš košarku s njim. On te, mo, ako te iko može isprovocijati Ivanu Balić, dakle, takav odnos imate i reci mi zašto, kako je komentirao neodlazak u reprezentaciju. Ajmo, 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 daj. Ne se, stvarno imam ovaj... Taj problem, ono, zaboravio neke bitne stvari. Tako. A, ali jesi zaboravio poraz po jučer u Laktašima? To nisam. To nisam. <laughs> znači, problem. nije se Ivano Balić javio? ne sjećam se. Dobro, okay. A daj da te pitam nešto, kakav je tvoj stav? A moram te to pitati. pa reprezentativac Hrvatske, Split, e, Cibona, Efes, Panatena i Dinamo, ali ne ovaj zarebački, nego onaj gore, ruski, e, puno iskustva, cijenjen si, poštivan si i karakteran si. Daj mi reci kakav je tvoj stav kao biše reprezentativca o, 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 o ovoj relaciji Ivano Balić i, i Slavko Govuža. Iskreno. Mislim da Ivano prije svega predstavljen u javnosti kao neka negativna osoba. A to je jedan od najboljih ljudi koje sam ja u životu upoznao. Predstavljen kao nešto mušićav čovjek, čovjek koji ne komunicira s nikim, to nije točno. Njega cijela ekipa, svi njegovi su igrači obožavaju. To zašto on nema relaciju sa Savezom, zašto on nema relaciju sa izbornikom, to je možda neko drugo pitanje. Da, da. To je jedna stvar. Druga stvar, A bi se Ivano trebao... Balić je čovjek koji je izmislio hrvatski rukomet uz dužno poštovanje svima. Da, Službeno proglašen najboljim igračem svijeta. Ma, ma dobro, ali... Nije se... dobro, e, dozvoli mi da završim. Okay. Službeno proglašen najboljim igračem svijeta i mislim da je to osoba koja nije zaslužila da ne pozivanju reprezentaciju dozna iz novina. A je li trebao se oglasiti? A je se trebao I treća stvar, prosti, molim te. E, ne slažem se ni sa Gopcem, ni sa izbornikom o nekom pomlađivanju reprezentacije. Reprezentacija nije mjesto gdje se trebaju kaliti mladi igrači, mjesto gdje se trebaju kaliti mladi igrači su klubovi. A reprezentacija Hrvatske je skupina od 14 najboljih hrvatskih igrača. Dobro, a je li mogao u to, on javiti se da, da, sad nema je... Ivano Balić jedan od tih. Je, slažem se. Ne, ne, ne. Ali slažem se. Da, da završimo tu priču. Idemo mi na košarku. A je li bilo korektno prema javnosti, prema onim navijačima, prema onim uh, obožavateljima u Hrvatskoj, u svijetu da kaže uh, neću se odazvati ili ne smatram se bi, sad u ovom, ne vidim se u ovome savezu ili s tom s, Ali akciji. Ali nemojte predstavljati tako... priču kao da se Ivanu Balić nije odazvao. To nije točno. Ivano Balić nije pozvan. I to je razlika.